Veliki pozdrav, dragi moji ko-kreatori. Danas tema nad temama sreća. Što je to sreća? Kako biti sretan? Za početak ću vam pročitati jednu priču iz knjige Safari duha, knjige o mudrosti odgoja. Dakle, jedan je čovjek čvrsto odlučio pronaći sreću. Osnovao je tvrtku koja mu je donijela veliko bogatstvo, ali previše je radio i u tome nije pronašao nikakvu sreću. Oko sebe okupio druge imućne ljude koji su bili vrlo zanimljivi i koji su živjeli na čudesan način. Ipak, nešto je nedostajalo, te mu njihovo društvo nije donosilo sreću koju je žarko želio. Potom se oženio ženom za koju je držao da posjeduje sve odlike duhovitosti, ljepote i sklada i koja će ga usrećiti. Međutim, i ona je željela nekoga tko će je usrećiti, tako da ni jedno ni drugo nisu ispunili međusobna očekivanja. Kada im se rodilo dijete, muškarac je bio uvjeren da će mu dijete donijeti sreću. No djeca zahtijevaju vrijeme, strpljenje i pažnju, a on je bio previše zauzet karijerom i brojnim prijateljima da bi se mogao posvetiti djetetu. Tako da mu je dijete, umjesto da postane izvor sreće, preraslo u novu obavezu. Jednog je dana zaključio da mora da je sreća kada čovjek nema ni jednu obavezu. Napustio je tvrtku, prijatelje, obitelj i pobjegao nekamo gdje je mogao prema svojoj predodžbi živjeti idilično i bezbrižno i gdje je vjerovao da će naći sreću. Ako ste slušajući ovu priču očekivali kraj, moram vas razočarati, ovo je priča bez kraja. Ovaj čovjek, sigurna sam, još uvijek traži sreću. Da je ovaj čovjek, kad je počeo raditi, umjesto da je svo vrijeme zgrtao svoje bogatstvo, ostavio vrijeme za sebe i za uživanje u plodovima svoga rada, da je usrećio nekoga možda, ako je već imao toliko novaca, on bi znao i osjetio sreću. Da je volio svoju suprugu i da joj je davao ljubav, osjetio bi sreću. Da je uživao u svome djetetu, da je znao možda da postoji netko tko ne može imati dijete, da je samo promatrao dijete i kako biti sretan, osjetio bi sreću. Dakle, ova osoba sreću nikada neće naći, jer ne zna da je sreća u njemu i da je sreća stvar odluke. Odlučite biti sretni. Kako? Budite zahvalni za ono što imate. Ljudi se često koriste floskulama. Jao, kad odem u bolnicu, pa kad vidim onu djecu, kad vidim ono, i onda prođu i to puste. Koliko vas zaista svaki dan kaže sebi: Bože, neko je sad u bolnici, nečije dijete je sada u bolnici, neko se sada bori za život. Koliko vas to napravi tokom dana? Počnete li to raditi, osjetit ćete da ste neizmjerno sretni. Neko se probudi u ogromnoj kući s bazenom i bude nesretan. Neko se svađa na jahti s nekim s kim nije u dobrom odnosu. Neko se vozi u Mercedesu i misli se kako je život proklet, kako je ovo, kako nema. Netko ima hrpe novaca i boji se kako će sve izgubiti. Sreća je u nama i stvar odluke. Vi možete svako jutro se probuditi i reći: danas ću biti sretan. Kako? Promatranjem blagoslova koje imate u svom životu. Zar vam sam dolazak djeteta kući, škole, izvanka već nije razlog za sreću? Postoji netko tko bi dao sve na svijetu da ima dijete. Zar vam već netko tko legne pored vas na večer u krevet nije razlog za sreću? Postoji netko tko je usamljen. Zar već samo buđenje ujutro, otvaranje očiju, gledanje sunca, svijeta, pa nije razlog za sreću? Postoji netko tko je slijep. Kad se samo okrenete svojim blagoslovima, shvatit ćete da ste jako, jako sretni. I zato se svaki dan zahvalite na onome što imate. I svemir će vam dati još više razloga za zahvalnost. I još nešto,
Osmijehnite se životu. Stavite osmijeh na lice. Jer sam osmijeh na licu šalje poruku i vama, i tijelu, i svemiru, i energiji da ste vi dobro, da ste vi sretni i svemir će vam davati još. Fokusirajte se na ono što imate i vidjet ćete koliko ste zaista sretni. Puno vas volim. Budite u vorteksu, jer u vorteksu ste sretni. A budite i sretni, jer kad ste sretni, onda ste u vorteksu. Bog.